Na Uljanikovom stadionu na Verudi održano je otvoreno prvenstvo Hrvatske u atletici za osobe s invaliditetom. Na natjecanju je nastupilo preko 140 sportaša iz 9 zemalja. Organizator je četvrti put za redom atletski klub Spektar uz Hrvatski atletski savez osoba s invaliditetom. Prilikom otvaranja prvenstva pozdravnim govorima prisutnima su se obratili dopredsjednica Spektar atletskog kluba za osobe s invaliditetom Jelena Vuković, dopredsjednik Hrvatskog atletskog saveza osoba s invaliditetom Dalibor Pavić, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratko Kovačić te župan Istarske županije Boris Miletić koji je prvenstvo i otvorio. Ovdje imamo sve klubove iz Hrvatske i imamo još iz 8 zemalja regije. Ovdje, dakle, svi sportaši su ovdje došli da postignu svoje najbolje rezultate kako bi se kvalificirali i kako bi ostvarili norme za nastup na velikim međunarodnim natjecanjima. Ove godine je svjetsko prvenstvo, a iduće godine su paralimpijske igre. Istra je prepoznata sportska regija sa vrhunskim sportskim rezultatima svjetskog, europskog pa i olimpijskog ranga. Međutim, sigurno da me posebno veseli kad to dolazi iz ovog dijela paraolimpijaca. Ono što želim kazati da sam u zadnje dvije godine, gotovo dvije godine, upoznao velik broj vas, velik broj sportaša i mislim da nas to sve skupa treba hrabriti jer vidimo da imamo doista veliki potencijal. Jedan od odličnih primjera je i današnji domaćin, to je atletski klub Spektar. Atletski klub Spektar nastupio je kao najbrojniji klub sa 23 sportaša raznih kategorija i disciplina, te je osvojio 15 medalja i oborio 8 novih hrvatskih rekorda.